tražeći materijal za grijanje, kanalizaciju ili vodovod, dođite u Trgovod. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Počepan u sklopu svojih djelatnosti osim uzgoja povrća bavi se i plasteničkim uzgojem više od 100 vrsta cvijeća. Na njihovom gospodarstvu možete pronaći sve ono što je najidealnije za vaš balkon, dvorište ili vrt. Green Garden OPG Počepan ima veliki izbor trajnica iz vlastite proizvodnje, od kojih izdvajamo pustinske ruže, karamfile, snježak, čuvarkuće te razne vrste seduma. U ponudi imaju veliki izbor gotovih visećih. Neke svih boja već od 169 kuna za metar kvadratni, slaže se kao laminat i nije potrebno nikako brušenje niti lakiranje. Sve to potražite u Energocentru Stjepana Radića 8 Virovitica. Iz ponude izdvajamo PVC vrata 80x200, 999 kuna, PVC prozor 50x50, 229 kuna i sobna vrata 60x50.